Poštovani i dragi svi, ove godine navršava se 50 godina od događaja iz 1972. godine znanih pod nazivom Akcija Feniks, bugojanska skupina pustinjske lisice ili kako je to jugoslavenski režim nazivao Akcija Ratuš. U ime organizatora i cijele domoljubne Hrvatske zahvaljujem se svima koji su došli na ovo domoljubno hodočašće u sjećanje i znak poštivanja skupini Feniks i ujedno i svim poginulim i drugim žrtvama kako iz redova HRB-a, tako i bezbrojnim poginulih prije i u samom Domovinskom ratu. Današnji protokol ovdje u Ogorju je nešto skraćen, a ove godine je glavnina komemoracije u Trmbusima. Tamo će biti sveta misa. Jedne godine je Ogorje, druge Trmbusu i tako se nekako izmjenjujemo. Slijedi polaganje vijenaca, kratkotrajni govor o skupini Feniks i na koncu odrješenja od strane predsjednika. Krenuli sad sa polaganjem vijenaca. Najprije molim obitelj Baković. Neće pripremu Bešlić. Nismo, jel? Ti izdana. Ne znam. Molim obitelj Bešlić. Obitelj Ljubas. To je izdanica. To je izdanica. Božo, ja je prvi. Dobro. Hrvatska uzdanica. Općina Muć. Općina Muć. Hidra HV. Hidra HVO Herceg Bosne. Hrvatska stranka prava i udruga Stina Pravidova. Kako je lijepim jarovim, gospodine. Sjetno. Deveta bojna hosa. Ako ima još svijeća možete postaviti sada ili kasnije, a molimo da se svijeće ne pale. Biće upaljene naknadno kad budu vremenske prilike dopuštane, jer je preopasno da bi požar.
ali proizvode argumente. Proizvode moće plakata. Sada vas molim da trenutkom sabranosti i čutanja odamo poštovanje i počast poginulim pripadnicima Feniksa i svim onima koji su dali živote za slobodu Hrvatske. Pokoj vječni daruj Gospodine i svjetlo svječanek svijetle njima. Adolf Andrić, Kreka Tuzla, Ambroz Andrić, Kreka Tuzla, Nikola Antunac, Karlovac, Petar Bakula, Rastovača Posušje, Filip Bešlić, Rastovača Posušje, Vidak Buntić, Ograđenik Čitluk, Vili Meršek, Žigrovec Varaždin, Ilija Glavaš, Lužani Uskoplje, Đuro Horvat, Palinovac Čakovac, Vejsil Keškić, Mala Peć, Bihać, Vinko Knez, Kuzmica Požega, Viktor Kancijanić, Tinjan Pazin, Ilija Lovrić, Varvara Rama, Stipe Ljubas, Đakovo odnosno Roško polje, porijeklo Vlado Miletić, Ograđenik Čitluk, Ludvik Pavlović, Vitina Ljubuški, Ivan Prlić, Sović i Grude, Pave Vegar, Vašarović i Ljubuški i Mirko Vlasović, Zemunik Zadar. To je njih 19 koji su sačinjavali tu užu skupinu koja je upala u Jugoslaviju i koji su do zadnjega što pobijeni, što strijeljani, a Ludvik Pavlović je poginuo u Domovinskom ratu. Pored njih 19 žrtve i ubojstva nisu stala na tom broju, nego su neposredno i u sklopu zarobljavanja i ubijanja Feniksovaca uhapšeni i ubijeni Ante Miličević iz Gornjih Radišića kod Ljubuškoga, Nikola Raspudić iz Dobrog Sela kod Čitluka i Stjepan Crnogorac koji je kidnapiran u Austriji i ubijen od slovenske UDBE negdje u Sloveniji. Vezano za skupinu Feniks i Hrvatsko revolucionarno bratstvo, UDBA i jugoslavenske službe su poubijale još izvjesni broj hrvatskih iseljenika. Najpoznatiji slučaj obitelji Ševo, gdje je ubijen Stjepan Ševo, njegova žena i maloljetna kćerka. A mnogi drugi su osuđeni na dugogodišnje kazne robije, kao Mate Kopić iz Bosanske Posavine Oraše na 12 godina izdržao u Zenici. Ivo Ivkić, Bosanska Posavina Oraš je 10 godina robije u Zenici. Josip Barišić iz Laništa Brčko 10 godina robije. Stjepan Čolik iz Javorovca kod Koprivnice 12 godina robije. Svaki susret s imenom i spomenom Feniksovaca budi najdublje emocije. Jedne su emocije divljenja, herojstvu i viteštvu sviju pripadnika skupine, a drugo je tuga koja prati gubitak velikana, koja postaje kolektivna svijest i teško prolazi. Vječito pitanje i čuđenje koje postavljamo sebi je o odlučnosti, duhovnoj snazi i veličini, spremnosti na žrtvu za svoj narod i domovinu, kad je odlazak u jednu ovakvu akciju, u militarističku i strogo nadziranu Jugoslaviju, značio sigurnu smrt. Za današnji svijet koji je ogrezao u materialističkom hedonizmu, tim više je neshvatljivo jer su Feniksovci bili barem fizički izvan svijeta komunističke diktature, živjeli u zemljama zapada u kojima su imali zavidan standard i dobre mogućnosti za budućnost. Danas se često u različitim medijama javljaju anti-Hrvati, koje Feniksovce svrstavaju teroriste i izražavaju čuđenje nad njihovom akcijom. A od istih manje više sličan je stav i o Domovinskom ratu i hrvatskim braniteljima. Nažalost, nije rijetkost da ovakvi imaju udjela u svim hrvatskim vlastima. Ubijanje Hrvata nije prestalo okončanjem Drugog svjetskog rata. Naprotiv, najveće žrtve i stradanja nastupila su okončanjem rata.
bajburskom tragedijom, križnim putovima i ubijanjima istaknutih Hrvata u domovini i iseljeništvu do recentnih dana. U borbi za hrvatsku slobodu i neovisnost padale su žrtve kroz povijest pod raznim osvajačima i režimima, osobito dok Hrvatska nije stekla svoju državnost. Od Krbavske bitke, Zrinskih, Frankopana, Eugena Kvaternika, Matije Gubca, Labinske rudara, naših otočana pod talijanskim fašizmom, a najveće i najbolnije žrtve nastale su u Jugoslavijama, kako u prvoj monarhističkoj, a nadasve u drugoj komunističkoj. U oba slučaja dirigirano velikosrpskim hegemonistima. Osobi teror i genocidna politika događala se za vrijeme komunističke Jugoslavije. Nelegalne i nelegitimne tvorevine konstituirane silom i nasiljem i krivotvorenim poslijeratnim izborima. Teror i uništenje provodili se svim mogućim metodama. Uskraćivanje svih mogućih sloboda, uključujući i vjerske, tako da je deklarirani vjernik, osobito katolik, bio građanin trećeg reda, ako i to. Ime Hrvat je praktički bilo zabranjeno. Preuveličavanje i izmišljanje žrtava, kao na primjer logora Jasenovac, išlo je do preko 1 milijuna žrtava, služilo je kao psihološka metoda u službi genocida nad Hrvatima. Zatvori su bili puni političkih zatvorenika, zatočenika savjesti, a svako malo vremena događala se politička ubojstva kako u zemlji, tako i u iseljeništvu. Sve je popraćeno velikim padom nataliteta i velikim iseljavanjem sviju koji su imali mogućnost otići ili uteći iz Bogom dane zemlje. Nažalost, i u Republici Hrvatskoj još nije okončana ta represija, poticana i provođena od vanjskog i unutarnjeg agresora kroz razne metode devijantnog pravosuđa, poticane korupcije i pljačke, lažirane povijesti i prikrivanja izdajnika i agresora jugoslavenskih i drugih tajnih službi i organizacija, uz državno financijsko potpomaganje antihrvatskih projekata. Negativni rezultati su vidljivi u samoubojstvima branitelja, neviđenom iseljavanju i drugim socijalnim devijacijama, a slučajevi Zvonka Bušića, Slobodana Praljka, Đure Brodarca, Tomislava Merčepa i mnogih drugi nadovezuju se na sudbene Feniks skupine, od kojih su 9 ubijena bez suđenja od strane UDBE. Nepriznavanje statusa hrvatskih dragovoljaca za članove Feniksa govori istome u prilog. Vremenski razmak od Feniks akcije do Domovinskog rata je svega 18 godina. To je vrijeme također ispunjeno političkim ubojstvima Hrvata u iseljeništvu. To je vremenski razmak kao otprilike od danas do 2004. godine, koju možda možemo najbolje se prisjetiti, jer se tada događalo hapšenje generala Gotovine, Markača i tako dalje. Želim reći da je to relativno jedan kratak vremenski period ako se gleda sa ikakve povijesne distance. Dakle, to zorno ukazuje da je Feniks akcija oživjela u svijesti i pamćenju hrvatskih ljudi i da ima utjecaj na Domovinski rat i stvaranje države, i nesporno se radi o kontinuitetu borbe za hrvatsku državnost i slobodu. Unatoč svim poteškoćama, političkim i financijskim, časni pojedinci i neke lokalne jedinice dali su veliki obol očuvanja spomena na heroje Feniksa, a time i sve hrvatskih nastojanja. Spomenut ću samo neke. Najprije našu crkvu, koja je vjerni pratitelj svih događanja i komemoracija s najuzvišenijim mogućim činjom slavljenja svetih misa i svih drugih vrsta duhovne i materijalne pomoći. Tu su nadalje udruge Hrvatska uzdanica, Hrvatski križni put, Hrvatsko kulturno dobrotvorno društvo Sarajevo, donedavno spokojnim donantom Jelićem, dobrim i neumornim duhom u raznim aktivnostima vezano za Feniks, kojega je vjerno pratio i sada nastavlja don Željko Marić. Tu je zatim župan Svetog Jure, mučenika iz Ogorja, i župnik fra Danijel Stipanović, uz nemjerljive zasluge fra Stipe Bešlića u pronalasku lokacije u Ogorju i postavljanja spomenika. Zatim župa Svetog Luke Evanđelista Trombusi, župnik don Tihomir Jurčić, HVIDRA Republike Hrvatske, HVIDRA HVO-a Herceg Bosne, članovi Hrvatskog revolucionarnog bratstva, županije, osobito iznad svega Splitsko-dalmatinska županija i bivši župan Zlatko Ževrnjak kao i aktualni Boban, s općinama Šestanovac, Omiš, Posušje, Grude, Čitluk, grad Ljubuški. Tu su i mnogih pojedinci od kojih moram spomenuti braću Vukušiće, Božu i Juru, Marinka Sosu, poznatije kao Zvijezda iz Gorice Gruda, zapovjednika brigade Grude, časnu sestru Bernardinu Crnogorac, Borisa Mofardina,
Milana Tomičića i mnoge druge. Sigurno nek mi neko ne zamjeri ako ga nisam spomenuo, jer evo čisto radi jedne ilustracije događanja i aktivnosti. Vrijedno je spomenuti redovite hodočasnište stratišta Feniksovaca, od koji su najbrojniji i najredovitiji Čicučani, donedavno s nezaboravnim i nepreželjenim pokojnim Radom Stojićem Račom, članom HRB-a i skupine Tolić. Ove godine komemoracije su održane na Raduši, Lužanima, Tinjanu, Ogorju, danas i Trmbusima. Do pojave korone i komplikacija u odnosima s Austrijom svake godine komemoracija je bila u Garanasu, na mjestu kampa i okupljalištu Feniksa prije ulaska u Jugoslaviju. Zalaganjem prije spomenutih organizacija i pojedinaca izgrađeni su spomenici i spomen ploče u Garanasu, Raduši, na nekoliko mjesta u Rami, Lužanima, Posušju, Ljubuškom, Ogorju, Trmbusima i Tinjanu. U tijeku su aktivnosti u Grudama i Čitluku, a postavljeno impozantno privatno spomen obilježje Stipana Ivkošića u Zmijavcima. Skrb oko održavanja i brige o izgrađenim spomenicima i obilježjima Feniks skupine uglavnom je na potrebnoj razini, a nažalost vidljiv je i nemar u nekim lokalnim zajednicama kojima bi to trebao biti prioritet i ponos. Na temu Feniks 72. i HRB-a objavljeno je više raznih publikacija, knjiga, filmova, znanstvenih i stručnih radova. Osobito bih istakao knjigu Rat prije rata, Hrvatsko revolucionarno bratstvo, autora Božije Vukušića, koja predstavlja neiscrpno vrelo povijesti Feniksa i HRB-a, jedinstvena knjiga u kojoj je uložen enorman trud, jedinstveno djelo publicistike ovoga žanra, dragocjeno i za buduće generacije istraživača i sviju zainteresiranih. Objavljeno je i niz drugih publikacija i u vodećim medijama, od kojih su poneke, moglo bi se reći, korektno napisane, kao u prošlogodišnjem Večernjem listu. Snimljeno je više dokumentarnih video uradaka i filmova. Za istaknuti je i knjigu slovenskog istraživača i intelektualca Igora Omerce o slučaju i stradanju Stjepana Crnogorca, člana HRB-a i Feniks skupine. Vrlo ohrabrujuće je da sve više mladih obrađuje temu Feniksa na fakultetima društvenih znanosti u vidu seminarskih i diplomskih radova. U ovome svjetlu pozivam sve vas kao pojedince i udruge na međusobno uvezivanje, suradnju i koordinaciju svim aktivnostima oko skupine Feniks i čuvanja svih pozitivnih stečevina naše teške povijesti kao zalog sutrašnje i sretnije Hrvatske. Do idućeg viđenja i čuvenja ostajte zdravo i živo uz Božji blagoslov, Bog i Hrvati. Prije započinjanja molitve odrješenja za naše poginule Feniksovce koji su ovdje poginuli, čitajući baš knjigu prije rata i ove ostale, i kada je bilo u Večernjaku o Feniks skupine, jedna me rečenica od jednog Feniksovca osobito dotakla. Nećemo spomenuti ime, samo ću spomenuti njegov citat koji je rekao: što će mi život ako Hrvatska nije slobodna. Taj čovjek je dao život u Feniks skupini za slobodu i za Hrvatsku. Evo, to je svima nama motiv da ime u svom životu uvijek kažemo za Hrvatsku treba dati sve. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ja sam uskrsnuće i život koji vjeruje u mene živjet će, koji umre, i nijedan koji živi i vjeruje u mene neće umrijeti do vijeka. Iz dubine vapijem tebi, Gospodine, Gospodine, čuj glas moj, neka pazi uho tvoje na glas moga vapaja. Ako se, Gospodine, grijeha budeš spominjao, Gospodine, tko će opstati? Ali u tebe je praštanje da bismo te služili. U Gospodina ja se uzdam, duša se mojom njegovu uzda riječ. Duša moja čeka Gospodina, više na zoru straža noćna. Više na zoru straža noćna, nek Izrael čeka Gospodina, jer je u Gospodina milosrđe i obilno u njega okupljenje. On će okupiti Izraela od svih grijeha njegovih. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Ja sam uskrsnuće i život, govori Gospodin. Živi vjeruj u mene, neće umrijeti nikada, i nijedan koji živi vjeruj u mene neće umrijeti do vijeka.
Nad mrtvim si Lazarom suze lije, Gospodine, otri neke suze, molimo te. Mrtva si budio na život, podaj i našoj braći Petru, Filipu, Iliji, Stipi, život vječni, molimo. Raskajanom razbojniku raj se obećao, uvedi u raj ovu našu braću, molimo te. Braću našu opravo se krsnom vodom i obilježio svetim pomazanjem, primi i sada među svete izabrane svoje, molimo te. Braću našu hranio si na gvozdi tijela i krvi svoje, primi ih stolu svog kraljevstva, molimo te. A na što tugujemo i s ponosom se sjećamo svoje braće, okrijepi utjehom vjere i nadom u vječni život, molimo te. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napad, nego izbavi nas od zla. Umolimo se, preporučujemo ti, Gospodine Bože, duše slugu tvojih, Petra, Filipa, Ilije i Stipe, za koje se molimo i za koje ćemo i žrtvu Tvoga jedinorođenca prikazati, da umrijevši svijetu tebi žive, pa grijehe što su i po ljudskoj slabosti počinili ti oprosti pred vlastnom svojom dobrotom po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Počivali u miru Božjeme. Duše njihove i duše svih onih koji su dali živote za slobodu naše domovine, nek počivaju u miru Božjeme. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ovo nije u protokolu, ali ja sam ovdje